prvi video na mom kanalu je bio baš povodom rođendana. A sad idemo da duvamo šačice. Idemo! Drugari, kakva je lijepa torta. Sad moram tortu da patim za 10 sekundi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Drugari, sad ćemo da otvaramo poklone. Prvo ću da otvorim ovaj. Ovdje smo dobili jednu ružu. Sad ćemo da otvorimo ovo. Pogledajte drugari kako je ovaj poklon lijep. Ovo sam dobila od mojeg drugara Lazara. A ovdje smo dobili čestitku. I ovdje piše srećan rođendan. Baš je lijep. Dobili smo čokoladu. Jednu slatku kuticu sa mancom. Ovo je odličan poklon. Hvala Lazar. Idemo sljedeći. Sljedeći je ovaj.
Ti si srećna rođena Milana i ovdje pored imamo tortu i balone. Da vidimo što smo još dobili. Dobili smo neku temu. Dobili smo isto neki štrip i šampon. Hvala puno. Idemo dalje. Sljedeći je ova keca sa midom, baš je slatka. Ovdje smo dobili jednu svestku kuce, baš je slatka, pogledajte. Preslatka je. A ovdje smo dobili jednu lutku. Zatim smo dobili 2 čokolade. Dobili smo šac. Hvala puno, Nina. I drugari, ostala je šaba, kese sa midom, a sad ću ne još te unutra. Wow, drugar, pogledajte kako je ovo je predivna majica. I dobili smo 2 čokolade. Dobili smo predivne olovkice, baš slatke. I dobili smo još jednu krasicu, ovo je sa flamingosima. I drugar, vidjeli ste kako sam prošla sa tortom, a sad ću da ispalim konfetu za 10 sekundi.